Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan u zvaničnoj posjeti BiH. BiH građani uskoro u Tursku sa ličnom kartom. Izmjene izbornog zakona isključivo pitanje za političare u BiH, nikako za nametnuta rješenja sa strane. Druga investiciona konferencija Invest Srpska 2022. Srpska povoljno okruženje za investicije. Uskoro kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske za posebnu sjednicu o davanju agremana ambasadoru Njemačke u BiH. Penzioneri prijete masovnim protestima u Banja Luci, traže svojih 100 maraka pomoći. Sutra sunčano i toplo, popodne na sjeveru kiša.